Prije mjesec dana sam rekao isto baš na ovome mjestu. Na takva pitanja neću odgovoriti. Mi izlazimo pred hrvatski narod. Na hrvatskom narodu je odluka koga će izabrati. Nemojte izabirati HDZ, SDP, koji su vam pokazali u 34 godine da su koruptivni, da gledaju samo sebe, potjerili su vas iz države, sela su vam ugasili, stavili su vas na minimalce i navikli su vas na ono pred izbore da vam daju mrvice i da budete zadovoljni. Dragi Hrvati i Hrvatice, progledajte, nemojte nasjestati njihove spinove, birajte druge ljude koji vas nisu pokrali, nisu vam ništa zla napravili u svom životu, osim što je kad je trebalo, stali su i branili su vas kad je trebalo. Što ako birači na izborima odaberu tako da za formiranje vlasti bude jedina opcija HDZ? Ako, što će biti, ako će biti, ja sam rekao, po njihovim anketama oni ne stoje i gube u mnogim izbornim jedinicama. Ja se nadam sa našom energijom, sa našim programom koji će biti u Lisinskom 23.3. s našim predstavljenim programom, s našim ljudima, da ćemo pobijediti. Ja na drugo ne pristajem. Prema tome, i decidirano sam rekao ovdje peti mjesec dana, jer sam znao da će biti ovakvi pitanja. Samo se pitam, neću sad reći vas kao novinare, ali kako neko može pitati hoće li pobijediti, da je to već zapravo sigurno, da će pobijediti ili HDZ ili SDP. Ne, ali legitimno je pitanje da ja kažem, ljudima, nemojte birati te opcije, niti HDZ, ni SDP, jer su vas pokrali ovi 30 godina, napravili su sirotinju od vas, ovršili su vas preko ovršnog zakona, napravili su vam sve što su vam mogli, sve što ne treba kao da su radili svom neprijatelju. Napravili su vama hrvatski narode. Nemojte ih birati. To je legitimno da vi kažete, ali isto tako legitimno da mi prema nekim istraživanjima zaključimo da je HDZ trenutno po istraživanjima relativni pobjednik tih izbora. Da su izbori danas, tako bi se to pokazalo prema svim anketama koje postoje. I prema tome... I prema HDZ-u anketi koji su radili na 4000 ispitanika. I prema svim ostalim anketama koji su javno... Ja ne bih baš rekao da je to baš tako. ...koji su javno dostupne, javno objavljene i za koje se zna kako su napravljene, po kojoj metodologiji, HDZ ima najveću podršku. Ako je. Iz toj pozicije mi možemo razgovarati o tome da postoji mogućnost da upravo može HDZ uz na primjer domovinski pokret formirati vladu. Kako? U slučaju kako će se domovinski pokret postaviti? Hoćete li ići na nove izbore ili ćete koalirati s HDZ-om ili možda teoretski s SDP-om i njegovom općinom? Ovako, kako sam rekao prije mjesec dana na ovome, da na takva retorička pitanja neću, i sad sljedeće mi pitanje bilo hoćete li sa SDP-om? Ja sam vam rekao, prvo, sigurno nećemo sa SDSS-om, sigurno nećemo. Znači, u nijednoj varijanti SDSS ne dolazi u obzir. I stranka Možemo. I obrazložio sam ovdje, da se ne ponavljam, mislim, ponavljam, imate prije mjesec dana moj tiskovnu, isto sam rekao, stranka koja je nastala od SDSS, koji je bio Vojislav Stanimirović, mi sa tom strankom ne možemo koalirati. Mi sa strankom Možemo, koja se financira i koja je nastala s novcima koji nisu iz Republike Hrvatske, koja je iz udruga, koje kakvih Soroševih fondova nastala, mi sa takvom strankom koja ne odgovara svojima ljudima ovdje, nego ima gazde vani koji ih financiraju, mi s takvom strankom nećemo koalirati. Mislim da sam s tim sve rekao. Prema tome... Dvije stranke koje ja nisam spomenuo, ja sam spitao za druge dvije stranke. Druge dvije stranke me ne zanima, idem na izbore da ih pobjedim. Vrlo jednostavno, odgovor. Zašto ste, rekli ste 23. da će biti vaš sam? Da. Zašto ste odobrali taj datum? Tog datuma je isto tako najavljen prosvjed oporbe. Okrećete pilu naopako, po običaju okrećete pilu naopako. Domovinski pokret je ovdje prije mjesec dana najavio 23.3. u Lisinskom. Oporba prije tjedan dana. I vi mene sad pitate zašto je Domovinski pokret izabrao taj datum. Ne, pitajte Peđu Grbina, Sandru Benčić i ekipu iz Mosta i ovi koji to organiziraju, pitajte ih zašto je izabrali taj datum. Mi smo ta dvoranu zakupili prošle godine u 9. mjesecu. Prošle godine u 9. mjesecu Ivan Penava je ovdje prije mjesec dana najavio taj skup koji će biti 23.3. ne znajući niti za datum izbora, ne znajući ni da se lijeva oporba spremila na skup koji je tek došao nakon 20 dana. Prema tome, mi pitajte njih zašto su oni izabrali taj datum i pitam ja vas koji će skupu biti više medijski popraćen. Ja sam
Koji će skup biti više medijski popraćen? Mi koji sami smo organizirali skup u Slavonskom Brodu, ne pet stranaka lijevih koji su ih organizirali pa jedva skupili 1000 ljudi na Markovom trgu. Mi smo na najvećem trgu u Republici Hrvatske, a to je trg u Slavonskom Brodu. Sami kao Domovinski pokret skupili 10.000 ljudi. Nije baš nešto bilo previše popraćeno. Bojim se da neće skup ni u ovome biti popraćen u Lisinskom, da će biti popraćen više gdje će biti Sandar Benčić, Peđa Grbin i ekipa. Ali me to ne čudi. Ali to ću vam reći zadnju presicu kad budem imao u Saboru, šta mi je rekao kolega iz vladajuće većine. Reću vam. Neću vam sad reći. Ok, evo Dario Hrebak malo prije govori da u idućoj vladi sa HDZ-om neće biti Domovinskog pokreta. Je li to nemoguće složiti vladu? Vi kažete ne bi s SDSS-om, Hrebak kaže neće biti Domovinskog pokreta. Ćemo li mi se doći tih još jednim izborima nakon izbora? Ako treba još 10 izbora nek bude. Domovinski pokret je spreman na to. Ako treba, 10 izbora nek bude. Mi nećemo pristati na nakaradnu vladu. Nećemo pristati na to, na nakaradnu vladu. Niko nas kupit u cijeni koji je njihov modus operandi, operandi HDZ-a, kupi u cijeni, slaži, prevari, to rade 30 godina. Mi na Darija Hrebaka i na takve izjave ili na takve ljude iz stranaka koji ne ulaze u statističku grešku kad je istraživanja, mi na to ne pristajemo. Mi idemo na izbore da osvojimo najviše mandata i da se nas pita ko će biti predsjednik vlade i da se pita to. Još ako možete, kolega Pito, niste točno govorili, hoćete li predstaviti HDZ? Ja nikad nikoga nisam uvrijedio. Nađite mi jednu moju izjavu kog sam ja uvrijedio. Ako sam uvrijedio Andreja Plenkovića, što sam mu donio knjigu Krajina, dao mu pred vama, pred kamerama, dao mu ruku i rekao zašto to financiraš. Ako je to uvreda Andreju Plenkoviću, ja ti se ispričavam. Što financiraš četničku propagandu, što nisi napravio knjigu o Blagi Zadri te debljine. Andreju Plenkoviću, ja ti se ispričavam ako sam te uvrijedio kad sam te donio na aktualnom satu prije godinu dana pet zapovjedi od srbijanskih zapovjedi o logorima gdje je bilo desetine tisuća Hrvata. Ako sam te s tim uvrijedio i tvojeg koalicijskog partnera, Milorada Pupovca, Andreju Plenkoviću, ja ti se ispričavam. A sve što sam ga postavio pitanje, kad sam prozivao Tomu Medveda da je zakon za civilne žrtve rata napravio radi svog koalicijskog partnera, dan danas stojim kod toga što sam govorio u sabornici 2021. godine i pokazat će se da je to točno. Doće neko drugi biti ministar za 15 godina, 5 godina, za 3 mjeseca. Pa će vidjeti da sam bio u pravu. Ako je to uvreda, prokazivat HDZ, koji se pokriva domoljubljem, a surađuje sa najgorima od najgorima ovdje u Republici Hrvatskoj, onda ako sam zbog toga uvrijedio, ja im se ispričavam s ovoga mjesta. Ako sam ih uvrijedio, što nisam dozvolio izjednačavanje žrtve i agresora 17.11. i spriječio Milorada Pupovca da baci vijenac, jer bi to za 30 godina Milorad Pupovac ništa ne radi od danas do sutra i on se sad sjetio ići baciti vijenac. Njemu došao taj dan. Ne, on se radi sve smišljeno. I ako sam mu se suprotstavio i rekao sam nećeš više baciti vijenac, nećeš izjednačavati za 30 godina kad ne budem ni ja živ, ni on živ, ni ti drugi, ispašće da je 17. i 18. zapravo znak jednakosti. Ne, nije to znak jednakosti. I evo, s ovog mjesta Sabor se raspušta. Ja ne znam hoću u Sabor ponovno. Ne znam, niko ne zna, dragi Bog, samo zna. Ali i Milorad Pupovac neće ni ove godine, 17.11. baciti vijenac. Ni za 2 godine, ni za 3 godine, ni za 5 godina. Neće ga baciti više nikad vijenac. Ako je to uvreda Andreju Plenkoviću, što sam spriječio Milorada Pupovca da baci vijenac, Andrej Plenkoviću, ja ti se ispričavam. Evo. Hvala. Hvala. Nisam financijaš, mislim da je stanje uredno, da je izašlo je izvješće, pogledajte ga, ja stvarno nemam veze sa financijama, ali znam da nas oni koji nas optuživaju, jer to sam tražio i pitao u Domovinskom pokretu prije godinu dana, kažem, ne bavim se financijama, stvarno mi to nije moj zadatak u Domovinskom pokretu, tražio sam za ove što nas optužuju poput Mosta i takozvanih suverenista da nas financira Pavo Vujnovac i PPD. I pitao sam na predsjedništvu, recite nam, dajte mi izlist da vidim ko nas financira. Jel imamo uplatu bilo koju od kada je Domovinski pokret nastao 29.2.2020. godine, jel imamo lipu uplate od tih ljudi koji oni prozivaju tu u sabornici, ja ih slušam iz prve klupe, a ne znam o tome ništa.
pogledao sam financijske izvješće, pogledala ga je revizija, možete ga vi pogledati, svi novinari ga možete pogledati. Jedna lipa, jedan cent nije uplaćen od tih ljudi za koji nas proziva kobajage, borci protiv korupcije, MOST, koji ih financirali neki tajkuni koji ih sad ne spominju ove tri godine i ti takozvani suverenisti koji su ušli na našoj listi izdali nas prvu noć, nas izdali dok nije pjetao tripu za kukuriku, oni su već dali petama vjetri. To se ovaj put neće dogoditi. Iako vidimo da HDZ, pošto novaca ima, ne zna ni sam koliko ga ima, da će kao gljive sad posle kiše ići rast te neke kobojage, nazovimo desne stranke, koje će ići samo s tim da otmu Domovinskom pokretu u nekoj izbornoj jedinici 1%. To vam je najbolji slučaj, to vi mediji vrlo dobro znate, to vam je najbolji slučaj prošlih izbora 2020. godine, gdje je lista Željka Keruma i Mladena Grdovića, poslije izbora je Mladen Grdović rekao, mi smo dobili novce da idemo DP-u uzeti 1-2%. Znači, čovjek je javno priznao, takvi će stranaka biti koliko god hoćete sad dok se izbori ne raspišu, koji će financirati HDZ da bi naštetio DP-u. Ali ćemo ih pregaziti kao blato u Slavoniji, ono kad se malo raskasi.